križima, došao si iz Rijeke u Istru, šta očekuješ u novoj sredini? Pa sigurno da očekujem da ćemo ostati u Rizi, da je to onaj glavni cilj. Ništa, većinu dečke tu poznam i s nekim sam igrao i mislim da je ekipa dobra i da sigurno ne bi trebalo doći u pitanje ostanak u Rizi. Kako si ti u formi? Pa čujte, igrao sam sad tamo standardno, nisam sad nešto blistao, ali bitno da nisam ozlijeđen i ako ne bude povreda, ja se ne bojim. Tomislav Havojić, došao iz Slavina Bilupa u Pulu, dakle, tvoja jedna ocjena očekivanja, nadanja u novoj sredini? Pa ja kao prvo očekujem da igram, dobre igre Istre i naravno ostanak u Rizi. Kako si ti u formi, u zdravstvenom stanju? Pa hvala Bogu, zdravstveno sam dobar, malo nisam igrao zadnje vrijeme, ali nadam se da ću to igrati na središnjem nekom, do davajuću razinu. Prvi dojmovi grada, Pule, kluba? Pa jako fino mjesto, manje, taman lijepo za živjeti, sad more, sunce, lijepo. Koja je tvoja pozicija, što ti najviše odgovara? Pa neko krilo, lijevo, desno, prema naprijed. Dakle, Igore, po tvojoj procjeni, a s obzirom na igrače koji imaš i koji će eventualno doći, koliko će Istra biti jače od nastavku sezone, ako je donosi samo 13 utakmica? Pa ja sam uvjeren da će Istra biti jača. Prvenstveno iz jednog razloga što se ekipa bolje poznaje, što mi uopće još nismo imali ni jedne pripreme ljetos. Ovo će biti prve prave pripreme zajedničke, a i s obzirom na igrače koje smo do sada doveli, znači na sigurno Havojića, Pavlića i Križmana, pogotovo u tom ofenzivnom dijelu ćemo sigurno biti kvalitetni, jer i ovako svi znamo da nam je to bio jedan veliki problem i da nam je ta realizacija šepala i koštala nas puno bodova. To što je samo 13 utakmica nije toliko bitno, bitno je da mi uđemo u seriju, da pobjeđujemo i da osvojimo toliki broj bodova koji će nam garantirati ostanak u ligi. Ja, dakle, ne sumnjam ni malo, neće biti lako sigurno, ali ne sumnjam da nećemo ostvariti cilj, da to je ostanak u Lizi.